Politički procesi uveliko utječu na naše živote. Njihova stabilnost preduvjet je za napredak cijelog društva, ostanak mladih, ali i bolji standard građana. Ne smijemo zaboraviti da od ovih tokova ovisi privredni rejting Bosne i Hercegovine na evropskim i svjetskim tržištima. Kako najbolje iskomunicirati sve izazove koji su pred nama i pomiriti razlike za dobrobit građana? Na ova i brojna druga pitanja odgovore dajemo svakog utorka od 20 sati u emisiji Aktuelno.